Poštovane, poštovani, dobrodošli. 16 sati i 5 minuta. Vrijeme za naše novo druženje petkom u emisiji Produženi vikend. Ako ste očekivali da ćemo tematski biti vezani za sutrašnji dan sjećanja na žrtvu Vukovara, dobro ste pretpostavili kako bi drugačije i bilo. Dakle, ovom ćemo se izdanju nekako biti u cijelosti u znaku tog sutrašnjeg državnog, ja bih to možda nazvala, evo, i blagdana ili spomendana. Puno je programa kojim će udruge, ali evo i pojedinci ove godine taj najvažniji domovinski spomendan obilježiti i osjećani sada kao i što su i u ratu, da će svoj doprinos paljenje lampiona večeras na osječkim ulicama. Nešto prije ponoći kreće i hodočašće u organizaciji županijskog UHDDR-a kojim se i vi možete priključiti. Jučer je pak u Osijeku predstavljena knjiga generala HV-a Stjepana Adanića o ratnim zarobljenicima u Domovinskom ratu. Prepun je bio foaje osječkoga HNK i stariji, a i brojni učenici stigli su kako bi evo iz prve ruke čuli načine na koje su branitelji završavali u logorima, kako su izbavljani i koliko se ta neprijateljska strana, posebno prije međunarodnog priznanja Hrvatske, pozivala da Hrvatska nije država i da ti zarobljenici nisu zarobljenici. S nama je danas, bit će danas dragovoljac, branitelj i logoraš. Žene u Domovinskom ratu brinule su o bližnjima, ali ne samo služeći. Mnoge žene u ratu su također imale čeličnu volju, inat, pozitivan duh i neizmjernu ljubav. U Domovinskom ratu sudjelovalo je oko 15.000 braniteljica, 766 je poginulo. U obrani Vukovara, prema podacima Ministarstva branitelja, sudjelovalo je 400 žena, 1113 ih je ostalo trajnim invalidima, a 127 žena izgubilo život u obrani. S čim se danas bave i kako doživljavaju ove dane oko 18. studenog, pitaćemo dakle i naše braniteljice. Za sam kraj čuvamo temu nevezanu za rat, ali se također tiče jedne borbe i to protiv ovisnosti, pa ćemo pogledati prilog na temu težine tog problema povodom Međunarodnog mjeseca borbe protiv ovisnosti. Dobrodošli. Najavili smo neke od sadržaja koji su ovih dana ili će danas još do kraja dana biti organizirani u Osijeku, a povodom ili uoči evo sutrašnjega dana sjećanja na žrtvu Vukovara. I sami znate, svake godine u našem dnevniku gledate, a možda i osobno sudjelujete u hodočašću koje se organizira na izlazu iz Osijeka kod Nemetina, pa se pješice za Vukovar polazi. Evo, razmišljajući onom što su u zoru 91. u Vukovaru doživjeli naši branitelji. To ne zna nitko toliko dobro koliko oni sami ili svjedoci tih zbivanja, njihovi suborci koji su u okruženju čuvali druge gradove da ne padnu u istu nevolju, a skupa s njima onda i cijelo ovo područje Hrvatske. Tim povodom drago mi je što u studiju mogu pozdraviti organizatora toga hodočašća, predsjednika županijskog UHDDR-a, magistra znanosti Josipa Talapka, dragovoljca, umirovljenog pukovnika HV-a, vojnog ratnog invalida. I evo, u mirnodopsko vrijeme vi ste magistar, odnosno inženjer prehrambene tehnologije. Gospod Talapko, dobro vam došli. Hvala na pozivu. Možda samo za uvod, evo kratko, budući da smo kompletno danas u duhu Vukovara i žrtve podnesene za njega, koliko onih branitelja u njemu u 91. na ove dane, toliko i onih oko grada ili na evo bojištima u Osijeku i oko Osijeka. Kakav je bio vaš ratni put? Koliko ste vi mogli komunicirati u to vrijeme sa ljudima u Vukovaru? Pa jedan dio ljudi i iz same organizacije ovih zbivanja koje ste spomenuli, a inače koji su ostali aktivni, su moji suborci. Ja sam u ljeto 1991. godine s mjesta direktora došao sa svojim oružjem u 106. brigadu kao dragovoljac i iz rova postupno kao zapovjednik desetine, pa zapovjednik voda i onda sve više, dok nisam kao takav primjećen, doveden u zapovjedništvo korpusa i tu sam počeo raditi stručno-operativne poslove. 1992. godine sam na izvršavanju borbene zadaće ranjen granatom u trenutku kad sam
svoje zadnje vojnike štitio u ulasku u zaklon. Poslije toga nisam čak niti na bolovanje otišao. Sa štakom sam nastavio dalje voditi svoju postrojbu u Posavinu, pa onda u Bosnu. I na neki način, evo, kad je rat već bio zaboravljen, mi smo još uvijek do 2005. godine svi mi koji smo bili osposobljeni ranije ili u vojsci i specijalizirali se, dovršili doktrinu Hrvatske vojske i ponajprije uporaba oružanih snaga u otklanjanju i umanjivanju posljedica prirodnih katastrofa, terorizma i rata. Dakle, radili smo na nečemu što se u to vrijeme kad smo radili bio hit u svijetu i temeljem najboljih saznanja o uporabi vojske smo stvorili jedan temelj koji se naravno sada nadograđuje kako okolnosti političke i ne znam kakve se ne u svijetu vladaju da bi se ta doktrina dopunjavala. Na neki način ovo što sad radim volonterski u braniteljskim udrugama jest nastavak zapravo našeg, ne samo mojeg, nego našeg angažiranja kojeg smo imali u vojsci i smatramo da je taj dio našeg života, pogotovo meni, Bogom dan. Ja se nisam ni jednog trenutka dvoumio i prihvatio sam sudbinu i idemo za tim. Pa nastavimo evo kroz te naše djelovanja, pa i o ovom projektu o kojeg ste spomenuli, o hodočašću, prenijeti jedan dio i iskustava i saznanja na one koji nisu to doživjeli, a na vlastito na djecu i na mladež. Pa evo, s ponosom mogu najaviti večeras da smo spremni za 20. hodočašće jubilarne mladeži i dragovoljaca do Vukovara. Sve pod radnim nazivom Vukovarske zore, gdje hoćemo tim mladima prispodobiti donekle i u toj njihovoj i trudu i na neki način fizičkom angažiranju nakon 40 km pješice, kad sigurno razmišljaju o nekim drugim neobičnim događanjima, pa se mogu i onda uživjeti u to šta se događalo prije točno 32 godine. Da, ulazimo u ovu večer. To je večer prije sloma obrane Vukovara 1991. I vi ste evo prepoznali to kao priliku da na aktivan način mlade uključite i pokrenete ih u smjeru Vukovara doslovce, da tamo dožive nešto što im onda kroz to iskustvo se i branitelji koji ih prate tumače i uvode ih u tu istinu. Idemo pogledat prilog od prošlogodišnjega hodočašća. Svake godine naše ekipe se priključuju, barem ispraćaju, tako da je evo prilog spreman. Idemo pogledat kako je to izgledalo prošle godine i što mladi na ovu temu kažu, a znate i sami uvijek kažu nešto što ugodno iznenadi koliko zrelo gledaju na stvarnost. Ni gusta magla nije zaustavila 500 mladih ljudi da u noći između 17. i 18. studenog pješice krenu na put dug 46 km. Nešto prije ponoći okupili su se na zelenom polju i bez straha zaputili prema našem gradu heroju gdje se priključuju koloni sjećanja. Idemo da odamo počast žrtvama Vukovara i da budemo tu i da odamo počast svim njima koji su bili tu za nas i da njih nije bilo ni nas, ne bi bilo danas. Najviše me dovodi ovdje zato što dosta momaka je možda naših dobi, možda starije 18-19 godina, koji jednostavno su htjeli samo slobodu za našu državu i htjeli su eto, jednostavno da mi sad živimo, mada im možemo jednostavno samo da im pružimo to, da jednostavno prošetamo i da im damo barem do znanja da nam je stalo i da se nikad ne zaboravi. Ovo je 19. hodočašće, a 12. od kad je gro ovih hodočasnika mladež. Dakle, počeli smo ići prvo iz bolnice, odnosno gore iz crkve do groblja, pa se to pomalo eto, širilo i sad
dragovoljci su počeli ići iz Osijeka. Sada se tek poneki dragovoljac odluči na ovaj dug put jer oni znaju što se događalo te davne 1991. Na mladima je da saznaju i da njeguju uspomenu na sve koji su svoj život dali kako bi oni slobodno hodali zemljom. Osjećam se jako ponosno i sretan i srce mi je jako veliko kad vidim ovoliko mladih ljudi da su se prisjetili Vukovara i svih ljudi koji su dali svoj život za to. I nas koji smo ipak sudjelovali u tom dijelu aktivno, tako da evo, srce mi je veliko kao velebit. Mjesto im je da dođu u tom trenutku, dakle u toj zori vukovarskoj za koju se mislilo da je kraj Vukovara, međutim to je zora novog početka. I upravo ova djeca, naša djeca ili prijatelji i tako dalje, idu sa tom nakanom da pokušaju osjetiti taj trenutak koji se dogodio prije 31 godinu. Pa iako si ne mogu predočiti šta su ti ljudi prošli, rođen sam 94. Barem želimo dati počast, vidjeti kako je to bilo u 11. mjesecu, po hladnoći, kiši, izaći iz grada nakon svega što su ostavili unutra, nakon sve krvi koje su prolili. Onak, barem želim pokazati sebi i barem si malo predočiti kako je to bilo i kroz šta su ti ljudi prošli. Većinom je jako teško, za 10 km, ali opet se sjetimo koliko zapravo ljudi dolazi u tu kolonu i koliko se zapravo trudi da oda počast tim ljudima, pa mi nikad ne bude zapravo jako teško. Zbog toga nikome od njih nije bilo teško doći iz Zadra, Zagreba, Splita, Našica i ostalih krajeva Lijepe naše. Svi smo mi, evo, na tom tragu da mladim generacijama prenosimo istinu o Domovinskom ratu, tko je započeo rat i u čije ime. Mnogi od zločinaca, mnogi od krvnika koji su činili zločine i u Vukovaru i u cijeloj Hrvatskoj, rado bi zaboravili što se događalo zato što ili im je neugodno ili osjećaju onu grižnju savjest u najmanju ruku. Zato smo mi ovdje da ne zaboravimo Vukovar, da ne zaboravimo žrtvu koju je Vukovar podnio za Hrvatsku. Vidjeli smo dakle prošle godine odlazak iz Osijeka za Vukovar i ove godine sve se to ponavlja. Gospodine Talapko, dan vam je, odnosno preuzeli ste na sebe jedan velik zadatak i čini se da ga dobro obavljate jer je naraslo to hodočašće sa prvotnih par desetaka na više stotina u velikoj mjeri mladih ljudi. Da, dopustite mi samo da se prvo osvrnem na ove izjave mladih. Vidite i sami koliko oni entuzijazma i razumijevanja i mentalne spreme i uspiju dokazati sebi da su sposobni za takav napor. I često griješimo kad mladež osuđujemo ili ih stavljamo van. To su naši budući i nositelji dužnosti u državi i svi smo na neki način u vrijeme kad je rat počinjao liči na njih naivni sa puno entuzijazma. Dakle, oni kreću na taj put od 45 km s našim osiguranjem i autobus prati za slučaj da netko ne može ili ne može čitavo vrijeme ići. Imaju okrijepu na stajalištima, na 4 mjesta se staje. Kad dođu u Vukovar također dobiju određeno osvježenje i nastavljaju do groblja. Dakle, sve ono ostalo što se, kad smo mi počinjali, podrazumijevalo sa istim onim žarom, sa istim razlozima, a to je doći pokloniti se heroju Vukovaru i herojima Vukovara, jer oni ništa drugo nisu ni zaslužili, nego jedino da se o njima kao takvim na povijesni način i na način koji će uvijek ostati u jednom mentalnom biću Hrvata i u političkom smislu držati ih za kamen temeljac našeg naroda, Domovinskog rata, naše države i našeg oslobodilačkog rata. Sam da vas pitam, kad večeras krećete i može li se još uvijek neko priključiti spontano? Da, naravno, da pače, pozivam i koristim ovu situaciju sada da pozovem još one koji se možda nisu do kraja odlučili. Kreće se točno u 12 sati sa Zelenog polja i
obično ta hodnja traje 6-6,5 sati, od kojih se 5 sati aktivno hoda, a ostalo su odmori i sve ostalo. Tako da za svakog zdravog osjećanina ili zainteresiranog je izvedivo i evo pozivam još jednom da dođu. Vi prođete ovu trasu prije nego što kolona sjećanja krene, jel? Da. A hodočašće vodi do ulaza u Vukovar ili sve do... Hodočasnici dolaze do bolnice, tamo dobiju prostor za okrepu i za ono najosnovnije puno ima djevojčice i ženske mladeži da se mogu tu pripremiti za taj završetak još do samoga groblja gdje polažu vijence i onda ih autobusi organizirano prevoze natrag za Osijek. Kratko, je li imaju prilike razgovarati s dragovoljcima, sa gardistima, sa braniteljima? Da, to je jedna od tema koje mi neusiljeno njima ostavljamo na to, na raspolaganje i ove koji zajedno s njima idu, a i oni koji su branitelji, pa i sami Vukovarci, da im pokažu, da im objasne, jer zastanak je, jedan od zastanaka je i ispred spomenika generala Zadre, gdje dobiju jednu poduku još posebnu o tome tko je bio general Zadro i šta se zapravo događalo u to vrijeme. Ne želimo naravno nikakve podjele ni produbljivati podjele, ali evo kako vi gledate na ovu okolnost koja je sada na političkoj sceni aktualna i koja je vaša poruka za sudionike sutrašnje kolone sjećanja i sve one koji žele doći u Vukovar zbog onog zbog čeg i treba? Da, hvala na tom pitanju, to je vrlo aktualno. Kao dragovoljac i kao branitelj, uvjeren sam, unatoč toga što dragovoljci pripadaju mnogim i političkim i svjetonazorskim opcijama, da je u središtu svakoga nas Vukovar središnje mjesto i da bilo šta da se dogodi neće dirnuti nas branitelje, pogotovo neće Vukovarce. Sve ovo ostalo smatramo nečim što se može riješiti dogovorom i želim da to prođe onako kako je prošlo, svečano i dostojanstveno. Kad se vi priključujete kolonisto? Pa vjerovatno ujutro ili ću možda sa jednom skupinom krenuti organizirano iza ponoći, jer imamo još dosnimiti jedan dio materijala za film u kojem bi sve ono što se događalo u ovih 20 godina iz tog materijala napravili jedan sažetak, jednu kompilaciju svega da ostane za trajno, jer mislimo da ova hodnja mladeži i dragovoljaca nije prepoznata. U Osijeku je, ali nije prepoznata u Hrvatskoj na način koji to zavrijeđuje i mislim da je to šteta, jer tim sigurno umanjuje značaj ovoga svega, jer vidite sa kakvim entuzijazmom mladi pa u zadnjih par godina po kiši prelaze po 30-40 km. Dakle, fizički dolaze do krajnjih granica, ali psihički su zadovoljni i sljedeće godine opet dolaze. Hvala vam, gospodine Talapko, na ovom uvidu u ovaj organizacijski aspekt ovog hodočašća i u onu simboliku koju ono ima. I vidimo se to večeras na ispraćaju. Da, hvala vam lijepa i evo pozivam još jedan put sve one koji još mogu. A i inače da poštuju tu uspomenu na sve one koji su umrli na vlastito, na njihove obitelji i na čitave popis dobrih strana koje je rat ostavio i domovinski rat ostavio nam u zadaću da se ponašamo onako kako je to bilo i za vrijeme rata. Hvala vam. Hvala. Mi u nastavku emisije za koji trenutak ćemo pozdraviti našeg idućeg gosta, također hrvatski branitelj, dragovoljac, ali i bivši zarobljenik srpskih koncentracijskih logora.
Evo nas u nastavku naše emisije. Sljedeći gost je već s nama. Jučer je dakle u Osijeku predstavljena knjiga generala, umirovljenog generala HV-a Stjepana Adanića o ratnim zarobljenicima u Domovinskom ratu. Prepun je bio svečana dvorana Osječkog HNK i mnogi stari i svjedoci, sami branitelji, zarobljenici, ali i mnogi učenici i mladi došli su čuti evo iz prve ruke na koje su sve načine hrvatski branitelji završavali u logorima, na koje su sve načine izbavljani i na koje su sve načine evo neprijateljska strana pokušala to dovesti u pitanje i posebno prije međunarodnog priznanja Hrvatske tvrdeći da Hrvatska nije država i da oni nisu zatočenici. Naravno, znamo i sami što je istina, ali treba ju ponavljati zbog onih koji stižu i iza nas i zbog evo jačanja toga nacionalne svijesti. To jako dobro zna i nažalost iz vlastitog iskustva može naš idući gost, drago mi je što je s nama, hrvatski dragovoljac i branitelj, zatočenik srpskih koncentracijskih logora, predsjednik već 15 godina na čelu Hrvatskog društva logoraša srpskih koncentracijskih logora, podružnica Osječko-baranjske županije, Damir Buljević. Dobrodošli, Damire. Hvala na pozivu, pozdravljam vas i vaše gledatelje. Ratni zarobljenici ostali su uz neka druga poglavlja o ratu do danas nezatvoreno poglavlje. Možda kratak samo uvid u dio ratne populacije, koliko je bilo ratnih zarobljenika, nisu svi imali status, a da su imali, koliko bi ih bilo? Da, kad pričamo o broju ljudi koji su bili zatočeni u srpskim koncentracijskim logorima, onda pričamo o braniteljima i civilima. Znači, pričamo o svim onima koji su bili na neki način zatočeni, bili kao branitelji, znači pripadnici Hrvatske vojske, policije ili kao civili. Tu uključuje, na primjer, radne logore, tranzit logore. Evo, na primjer, sjećamo se naše općine Erdut, gdje su naši civili bili ostali i bili su svi u radnim obavezama, radnim logorima. Kad bi to sve zbrojilo, znači bilo bi više od 30.000 onih ljudi koji su bili u logorima na različite načine, uključujući znači i branitelje i civile. Tu spadaju od djece do starih žena, starih osoba, trudnica. A kad bi pričali onima koji imaju danas status, status imaju isključivo znači branitelji koji su bili znači vojsci i policiji sa statusom, njih je 7800. 7800 sa statusom logoraša branitelja. Zakon znači, kao što vidite, ne prepoznaje civile. Znači, vodi ih kao zatočenike, ali po statusu i po nekim statusnim pravima prepoznaje samo branitelje u smislu logoraša. Znači, od 1991. godine, evo, mi smo svjedoci upravo na događanjima koji su se desili 1. kolovoza u Dalju. Recimo da je to bio prvo mjesto ili prvo područje gdje su bili zatočeni branitelji, civili. Znači, nakon pada Dalja, nakon što su četnici Jugoslavenska narodna armija okupirali Dalj i cijelu općinu Erdut, tada je Jugoslavenska narodna armija formirala zatvore i logore za branitelje civile. I onda dalje, naravno, dolazimo tada i do Vukovara, gdje je najveći broj u jednom trenutku odveden što u Srbiju, najviše u Srbiju. Jedan dio se ponovo vratio okupiran i Dalj i to je sad priča bez kraja, priča koja traje već više od 30 godina. Priča gdje smo mi uspjeli, znači s jedne strane status podijeliti znači braniteljima, a s druge strane ostavljalo su niz nerješenih pitanja. Prije svega, naravno, pitanje ratne odštete koje smo se na ovoj tribini jučer, koje smo isto se dotakli i progovorili o toj temi i možda upoznali javnost sa nekim novim okolnostima koji do sada možda nisu znali. Da. Spomenuli ste oko više od 7000 ratnih zarobljenika, branitelja koji imaju status. Zapravo danas je živućih negdje pola ili... Tako je. S podacima prošle godine bilo je 3500, sad je tek nešto malo više od 3000. Nevjerojatno je u stvari kako se ta populacija smanjuje iz godine u godinu. Naravno, prvo što zbog ozljeda, invalidnosti, pretrpljeni sred tortura tih, a naravno i zbog godina života moramo priznati da je skraćen radni vijek, skraćen je životni vijek hrvatskog branitelja, logoraša. Bitno, to vidimo i po tim brojkama. I danas sigurno kad
pričamo s tim odmakom vremena i ono što nas sada čeka, zašto smo toliko zajedno sad u tome sa vladom Republike Hrvatske, ministarstvom i zajedno u tužbi protiv Srbije. Da. Jer vrijeme ide brzo, puno je godina prošlo, nije ništa se do sada učinilo po pitanju ratne odštete. Sve vlade do sada jednostavno nisu prepoznali taj trenutak. Ne radi se samo o ratnoj odšteti, radi se navodno o priznavanju Srbije za odgovornost u ratu. Jer, znači, u Domovinskom ratu u logorima je ubijeno i 300 osoba. Znači, tih 300 osoba nema. Neposredno poslije razmjene na stotine isto u nekoliko mjeseci umrlo od batinjanja te torture. Tako da mi smo sada u toj fazi i uvijek, naravno, to pred ove teške dane i trenutke, 11. mjesta pred pad Vukovara. I mislim zato da jučer smo želili namjerno skrenuti pozornost javnosti, sviju medija pa i politike, koliko je važno i bitno da se zaista ozbiljno shvati. S jedne strane naši nestali, koji su prioritet sigurno najveći, a s druge strane upravo logoraši i ta naša odšteta koju želimo evo tužbom dobiti. Dobiti od Srbije i da. Zato je i, ja mislim, podignuo 50-ak tužbi, ali tako? Tako je. Znači, mi smo prije 3 godine krenuli u to. Osnovano je povjerenstvo na čijem je čelu ministar hrvatskih branitelja Tomo Medved. I aktivno smo krenuli raditi pripremama. Prvo skupljanje svih dokumentacija vezano za logore, za boravak u logorima, sve ozljede kojih imamo. Trebalo je samo ih objediniti ponovo. Znači, ipak godine su prošle, trebalo se objediniti. I mi smo na nivou cijele Hrvatske, znači imamo podružnice u Osijeku, Varaždinu, Sisku, Vukovaru, na nivou svih podružnica, znači objedinili te tužbe i dogovorili se da prvih 50 tužbi znači krene prema Beogradu. I mogu vam reći da, znači kad pričamo o tom konkretno, ja sam član povjerenstva, ja nemam neko posebno odobrenje da neke detalje posebne iznosim, jer morate shvatiti osjetljivost toga. Znači, kad idete u javnost s tim nekim informacijama, obično se to i zloupotrebi. Ali ono što danas ipak možemo nešto više reći o tome, danas ipak prvo, prije svega i trebamo reći zato što se u javnosti imamo i dezinformacije od nekih osoba, da li političara, da branitelja, svejedno je. Pa ja bi ovom prilikom isto znači naglasio da smo mi u ovom trenutku, naše tužbe su u Beogradu, da imamo svoj odvjetnički tim koji nas zastupa, da je vlada Republike Hrvatske, znači preko ministarstva Hrvatske branitelja, vlada Republike Hrvatske snosi sve troškove, nije to više tajna, snosi troškove naše obrane i da smo došli tako jedan, recimo, jedan visoki stupanj toga rješavanja, da je te tužbe koje su dana na sudu u Beogradu su, nadam se, s obzirom da je ovo 3. godina, a nadam se u postupku rješavanja. Naravno, Srbija nije zainteresirana da ubrza nikakav postupak taj. Čak mislim da namjerno usporava, ne čudi iz svih ovih razloga što sam vam prije rekao, ali oni nemaju previše izbora. Znate zašto? Prije svega, mi smo dužni na neki način i nama je sugerirano da prvo tužimo Srbiju u Srbiji za sve te ratne odštete, za svo zlostavljanje, za sva ubojstva, nestanke u logorima i tako dalje. Međutim, naš sljedeći korak je Strasburg. Tako da, nakon što iscrpimo sve mogućnosti u Beogradu i nakon što oni nam daju ili ne priznaju, ako ne priznaju, znači naše zahtjeve, opravdane zahtjeve. Mi tada sa svim tim tužbama i sve što smo pripremili, a vjerujte mi, stotine i stotine materijala i tisuće, svi ti predmeti sele u Strasburg. Tako da, s jedne strane, vrijeme nam nije ne ide u prilog, ali s druge strane, postoji taj postupak pravni koji moramo ispoštovati. Znači, s jedne strane u Srbiju pokušati dokazati, a s druge strane, nakon što oni odbiju ili ne žele se izjasniti u nekom normalnom, realnom vremenu, znači mi tada sljedeći korak Strasburg. Da.
Ne treba ni reći da je to uvijek iznova, posebno, evo, zavisi od čovjeka do čovjeka, ali iznova uvijek kopanje po ranama i nekakvo opet proživljavanje i flešovi koji su evo, ono vrijeme obilježili. Kako je po pitanju zarobljenika danas i koliko je deplasirano pitanje ili nije više PTSP, mentalni problemi, evo sad ovi dani kada se opet evo, otvaraju te teme s razlogom i treba, ali ima jedan dio populacije kojoj to evo, možemo potencijalno stvarati probleme. Pa da, gledajte, ovi dani su posebno emotivni, posebno emotivni za cijelu Hrvatsku, a još više za nas branitelje, za ljude koji su izgubili svoje najdraže, najmilije zone nestale koje tražimo, njihove obitelji i naravno za ljude koji su prošli logore, torture. Sad kad sam vam rekao da je samo više od nešto 3000 preživjelih, onda znate u stvari kako je taj psihološka stanje ljudi tih, a i očekivanja. Mi smo danas, kao i svi branitelji, dio smo društva, dio smo zajednice i proživljavamo sve ono što je naše društvo. Kad je rat završio, znači kad smo razmijenili, kad rat završio, dio nas je sigurno vratio se u neke, recimo, vode koje su puno mirnije, neke radne aktivnosti, neke obaveze koje su nas usmjerili u nešto i stvarali smo možda ipak neku još dodatnu vrijednost u svom životu. Ali nisu svi. Nisu se svi snašli, nisu svi uspjeli da sačuvaju taj mir u sebi. Vjerujte mi, iz dobrih razloga njihova stanja, znači onako ono što su preživjeli u logorima kao zatočenici, nisu uspjeli. Tako da danas i postojanje udruge Hrvatsko društvo logoraša i naše neke aktivnosti, neki programi. Pa i centri za branitelje koji se otvaraju. Tako je, centri za branitelje, to isto je važno spomenuti. Jako su bitni. Mi to nismo imali prije. Evo, konkretno taj centar za branitelje. Nismo imali prije. Jako je važno, jako je bitno. To je jedan ekstra plus dodatak i potreba koja je bila od uvijek, ali je dobro da barem sad imamo. Tako da imamo se gdje obratiti, imamo gdje potražiti pomoć, imamo neko ko će nas podržati danas, pravnom, materijalnom smislu. I mislim da danas nismo u stvari nikad bili u boljoj poziciji. Ali naravno, mi tu ne možemo ne uračunati te okolnosti političke i međunarodne. Mi znamo ko je na vlasti u Srbiji. Mi znamo da se ta velikosrpska politika nije bitno promijenila i danas ona koči sve te neke demokratske razvoje. To što je u Srbiji neka vlast ili neka demokracija, ili ne, to nama nije prevažno. Ali ipak odnos taj, susjedi smo, kao s Mađarskom, s Bosnom, Slovenijom, susjedi smo i bilo bi naravno lakše svima da te rane i da taj rat stavimo jednom da ukončamo, da ga završimo. Međutim, ne ide u tom smjeru. Kao što vidite, znači dalje imamo problem. Čak imamo jednog osnovne teorije, znači ko je agresor, ko je žrtva. Srbija se tu agresivno ponela prema Hrvatskoj i mislim da tu je sad stvar naše politike, našeg vodstva, gdje mora naći rješenje za budućnost. Idete i vi u kolonu? Tako je. Ja već sigurno 20 godina idem u kolonu i ne znam da li ću biti prvi ili zadnji. Evo, je vam bitno ispalo? To? Ne, nije bitno. Jednom sam bio prvi, tako je ispalo. Što zbog protokola, zbog druge stvari. Bio sam i zadnji i u sredini kolone. Bio sam sa mojim prijateljima iz 204. brigade, sa Hosovcima, mojim prijateljima 3. gardijske brigade, dijelova 3. koji su branili tada Vukovar. I drago mi je bilo koga da sretnem od njih, posebno mi je zadovoljstvo, jer oni su za mene svi isti. Svi su isti. Svi smo jednako bili tada važni 1991. godine i smatram da smo i danas sa tim nekim uvažavanjem, poštovanjem, da možemo dalje to zajedništvo koje smo onda imali, možemo i danas imati. Samo ću zamoliti kolege iz režije da nam pripreme ovaj prilog koji je trebao ići na kraju emisije. Pustit ćemo vas neposredno nakon vašeg gostovanja. Tako da stignemo, vrijeme nam teče, puno je tema i one se otvaraju same po sebi. Je li po vama išta sporno ovogodišnji slogani da tko će povesti kolonu i išta sporno u tome? Pa ovako ću vam kazati. Znači,
Mi smo, ako se vratimo samo malo unazad, evo 10 godina ne dalje, svi mi koji vodimo neke udruge, koji smo evo neki predstavnici braniteljske populacije, bilo stradalničke ili neke postrojbe iz Hrvatske vojske, svi smo mi bili zajedno u mnogim aktivnostima, programima, projektima. Podsjetit ću vas na stožer za obranu Hrvatskog Vukovara. Podsjetit ću vas na Savsku 66 godina i po dana. Danas gledamo i vidimo i slušamo televiziju, medijima. To su sve naši prijatelji. Bili smo svi na istoj strani. I reći ću vam, i danas smo svi na istoj strani. Možda samo jedna mala promjena u tome što je dio nas samo počeo se baviti politikom. Pa sada nastupaju pojedinci ispred političke opcije. A dio nas, ostali smo branitelji, govorimo isto kao što smo prije 10 godina zalagali se za stožer za opciju Hrvatskog Vukovara protiv ćirilice. Ja ne mogu drugačije i gledam, s obzirom da sam u kontaktu sa svim našim braniteljima u Osijeku i postrojama, ja ne mogu drugačije nego razmišljati danas nego isto kao 1991. godine kad smo imali jedno zapovjedništvo, kad smo imali jednu zastavu. Jer kao što vidite, ova značka nije značka stranke, ovo je grb Hrvatske i pod tim grbom 1991. godine smo zajedno svi mi bili zajedno borili, borili se za Hrvatsku i smatram da svi branitelji i danas tako razmišljaju i da to zajedno što nije dovedeno pitanje. A ova je druga situacija u vezi nekih političkih interesa bodova, ja razumijem, i ona kao što je sad tu, tako će proći. Hvala vam lijepa. Vukovar nikad neće proći. Evo, i to je na neki način ono što ste i htjeli naglasiti. Sve prolazi, ali ove trajne vrijednosti trebamo čuvati, dati svoj doprinos o tome. Gospodin Buljević, hvala što ste bili s nama. Vrijeme nam, kažem, ubrzano teče, tako da ćemo malo ubrzati. Pustit ćemo u nastavku prilog kolege Mladena Kovačevića u kojemu progovara sa sugovornicima o problematici ovisnosti budući da obilježavamo mjesec borbe protiv ovisnosti. A nakon toga nastavljamo s idućim gošćama koje su opet vezane za rat i 91. pa evo i u mirnodopsko vrijeme za afirmaciju tih vrijednosti. Da je situacija zabrinjavajuća, mogli smo pretpostaviti na osnovu osobnog dojma. Posljednje istraživanje otkrilo je pak koliko zabrinjavajuća. Po pitanju različitih tih tipova ovisnosti, ono što smo dobili da je daleko najveći broj djece koja su sama sebe procijenila kao ovisna o internetu. I to je 50% djece otprilike i u osnovnim i u srednjim školama, što je zapravo zabrinjavajući podatak. Znači, to su one aktivnosti od scrollanja, pregledavanja sadržaja, uključujući neprimjerene sadržaje i najčešće korištenje društvenih mreža radi komunikacije sa prijateljima, ali i sa nepoznatim osobama. Znači, internet koriste svi. Imaju najčešće neograničenu uporabu, rijetko tko da zapravo od roditelja ograničava. I ono također što je zabrinjavajuće da preko 4 sata dnevno većina djece koristi internet radi razonode, a do 1 sat dnevno radi školskih obveza. I tu su nam po tom pitanju rizičnije djevojčice i djevojke. Znači, one su zapravo češće procijenile kako imaju problem sa ovisnošću internetu. Uzroci ovisnosti o tim novim tehnologijama su manje više poznati. Danas nema socijalnih kontakata jer je izostala socijalizacija. To je već krenulo prije korone. Sa koronom se to samo udvostručilo, utrostručilo. Djeca su nesocijalizirana i usamljena. I u takvoj situaciji ono što im se nudi da ublaži njihovu samoću, da ublaži njihovu tugu su digitalne tehnologije, alkohol, psihoaktivne tvari, kocke, i sve ono što ne bi trebalo. A s druge strane, nismo ih naučili da sami kreiraju svoje slobodno vrijeme. Pa ja danas, gotovo na dnevnoj razini, susrećem djecu koja kažu, pa meni je dosadno. Pa ko će te zabavljati? Mislim, to je problem što se danas djeca stalno animiraju. Ne dozvoljavamo im tu mogućnost da se sami zabave i da sami sa sobom provode vrijeme. To ne znači da se mi ne trebamo unutar obitelji, vrtića, škole ponuditi im određene sadržaje, ali moraju biti sposobni i sami se zabaviti, sami se utješiti, znači te nekakve socijalne vještine trebaju steći. Kada je riječ o drugim vrstama ovisnosti, situacija je ipak nešto bolja.
kao što je igranje online igrica ili online kockanje, tu su nam zapravo ok rezultati, to je u puno manjem postotku. Recimo oko 4% je za online kockanje, slično i kod ovih igrica. Međutim, tu zapravo dobivamo suprotni podatak gdje su nam dječaci rizični. Znači oni su puno više u ovim tipovima online aktivnosti. I također kod ovih drugih tipova online aktivnosti su nam rizični srednjoškolci. Znači dolazi do nekog porasta vezanog uz dob. Također smo se još detaljnije bavili ispitivanjem i alkoholizma i gdje smo ih također dijelili u nekoliko skupina, oni koji su procijenili da već imaju ozbiljan problem i djecu koja su rizična. I tu dobivamo recimo 15% djece sa nekim problemom ili da su rizični ili da već procjenjuju da to im stvara ozbiljan problem po mentalnom zdravlju i naravno školskom uspjehu, obiteljskom funkcioniranju i slično. Istraživanje je provedeno na uzorku od 800 osnovnoškolaca i srednjoškolaca, kako iz urbanih, tako i iz ruralnih sredina, i to u sklopu projekta financiranog sredstvima Ministarstva zdravstva. Naziv projekta je prevencija ovisnosti o alkoholu, kockanju i novim tehnologijama, gdje je nositelj projekta Nastavni zavod za javno zdravstvo Osječko-baranjske županije i udruga Neovisnost. Vrijednost projekta 58.000 eura, trajanje projekta je godinu dana i traje do 15.12. ove godine. I aktivnosti koje smo proveli na ovom projektu bile su anketiranje učenika osnovnih i srednjih škola, statistička obrada tih podataka, izrada edukativnog videa, zatim osnivanje anonimne platforme e-savjetovanje gdje će se učenici nakon završetka projekta moći javiti. O internetu su češće ovisne djevojčice, o online kockanju i alkoholu dječaci. Dječaci ranije i krenu s alkoholom već 11 godina, ali odlučuju se uglavnom za lakša alkoholna pića poput piva. Djevojčice kreću kasnije, ali uz žestoka pića. Probudimo se. Znači, nemamo mi sad baš nešto puno vremena za nekakve mudrolije, za nekakva filozofiranja, za nekakve programe silne koje onda provodimo jedno vrijeme pa evaluiramo. A znate da je statistika takva kakva je i pruža informacije koje mi želimo. Nego naprosto neka svatko od nas na svom poslu, u svojoj obitelji učini ono što treba. I mislim da će se svijet pokrenuti. Mi uvijek očekujemo da će netko drugi riješiti naš problem, očekujemo da će program riješiti, nekakav preventivni program riješiti stvari, ali neće. Svako od nas ponaosob. Uključujemo se u prvenstvo prljanja kupaonice. Disciplina Blatovac. Odlična forma. Sanitar. Čisti nakon svake discipline prljanja kupaonice. Pobjeđuje i dezinficira prljavštinu na svakom borilištu. Sanitar. Broj 1 u kupaonici. Did you know this? In the last 30 years, the number of young men with infertility problems has grown rapidly. Today, 30 to 40% of young sexually active men are permanently or temporarily infertile. The number and percentage of men with the same problem is growing year by year. Smart cell phones appeared on the market 30 years ago. Electromagnetic radiation from mobile devices negatively affects living organisms. Draw the conclusion yourself. This is not one of David Icke's conspiracy theories, but a statistical fact. Collective voluntary sterilization began with the appearance and mass use of smartphones. Find more information at www.hsc.life. Be smart, be fertile, use HSC.
U nastavku emisije imamo dvije braniteljice, doslovce evo ratnice koje su svoj ratni put na našem području učvrstile i utabale onima koji će njime poći iza njih, a i novim naraštajima današnje suvremene vojske, Hrvatske vojske koja je niknula dakle, na tim zamecima, na tim početcima što jesu bili branitelji dakle, 91. S nama je tako stožerna narednica 3. gardijske brigade, profesionalna dakle, sastava koja je evo, u mirovinu otišla iz kadetske bojne Hrvatskog vojnog učilišta dr. Franjo Tuđman, Tatjana Zelić, predsjednica Udruge hrvatskih braniteljica Osječko-baranjske županije. Dobro nam došli, Tatjana. Hvala vam puno na pozivu. I u društvu smo žene koja je u vojsci bila u sanitetu, dakle pružala je prvu pomoć na licu mjesta kad je došlo do potreba, bilo ih nažalost često. Medicinska sestra po struci Jasmina Marjanović Baglama i voditeljica radionica i drugih još aktivnosti u ovoj istoj udruzi. Tako je. Ha, žene i rat. Vi ste doslovce evo proživjele rat, nego živjele rat. Vi ste, Tatjana, evo između ostaloga sudjelovali i vojnim operacijama Nuštar, Vinkovci, Bogdanovci. Znamo, to bojište bilo vrlo kritično i mnogi su ondje ginuli. Ali nismo znali da je puno žena bilo u rovovima sa svojim suborcima, braneć doslovce sa puškom i vatrenim oružjem Hrvatsku. Vi ste zapravo onda od tada do kraja profesionalno ostali u vojsci, jel' tako? Tako je. U vojsci sam ostala 27 godina. Evo i sad kad sam u mirovini, ja još uvijek imam nekakav žal što sam otišla u mirovinu, ali bilo je vrijeme ostaviti mladu vojsku koja treba steći svoja iskustva, ne samo na našim svjedočanstvima, nego kroz sada moderne obuke i sve ostalo. Ali evo, pomirila sam se s time da sam otišla poslije toliko godina. Vojsku prije samog rata nisam ni pomislila normalno da ću ikada biti u vojsci, ali to su bile takve prilike za sve nas. Ne samo za mene, normalno. Brat mi je otišao isto u postrojbu gdje je bio vezista. Ja sam evo sa, tako reći, 22 godine otišla. Bila sam kao prvo pripadnik 106. brigade, radila sam u sanitetu u kuhinji i 1.2.1992. mi je ponuđeno da pređem u 3. brigadu, u profesionalni sastav. Sa njima sam prošla sva ratišta diljem cijele Hrvatske. Ono što me veže za Vukovar, u to vrijeme smo bili u aktivnoj obrani Vinkovaca i Nuštra. I onda dalje ja po cijeloj Hrvatskoj. Obuku kao obuku nikad nisam imala, kao i ni sve ostale braniteljice. Prvi puta pušku kad sam dobila u ruku, bila sam zgrožena jer nisam apsolutno znala šta ću s njom. Mi nismo imali vremena za obuku, to su bila takva vremena gdje smo jedan drugome sami pokazivali, učili se ili na bilo koji način improvizirali da bi mogli aktivno sudjelovati u toj samoj obrani. Što biste vi rekli, koliko vas je to iskustvo evo, ratovanja, obrane države evo, i suboraca i onog sveg što ste nagledali i doživjeli oblikovalo? Neću reći obilježilo, ali oblikovalo. Je. Oblikovalo me je. Mogu vam reći da čak i obilježilo, jer ja sam uvijek i kao dijete bila hiperaktivna i kad sam i na koncu i rekla svojim roditeljima da sam i u vojsci i to, moja majka je rekla, pa ja mislim da si ti rođena za to. Valjda radi te moje hiperaktivnosti, valjda radi te moje znatiželje, valjda radi toga što sam htjela upiti sva ta nekakva nova znanja, a ta nova znanja su u vrijeme rata bila samo moguće ta znanja, ali nismo više imali vremena se školovati. Ako sam bila na fakultetu, to se sve moralo ostaviti. Bila sam znatiželjna, bila sam i naivna.
ali oblikovalo me na takav način da sam postala, ajmo reći, nekako po meni jaka osoba. Jer puno teških situacija, ne da sam ja proživjela, proživjeli smo svi. Sada kad se vratim, nije to bila mladost koju smo zaslužili, jel? Ali opet sam na nekakav način sretna da tu mladost sada svoju mirnu i onako kako oni hoće imaju sad ove nove generacije. Kroz život je to, pogotovo te ratne godine, tih mojih 27 godina iskustva u vojsci, bilo je i strašno teških situacija, a bilo je i situacija gdje smo ono, ajmo reći, u prijateljstvu i imali vremena uživati. Negdje sam našla podatak, 15.000 braniteljica je bilo u ratu, oko 760 je poginulo, a u Vukovar je branilo 400 žena, a 1013 ostalo invalidima, 130 poginulo. Jeste vi imali suborkinje, da tako kažem? Pa što se tiče, u trećoj brigadi zbilja nas je bilo puno žena. Bile smo na različitim dužnostima, kako koja u kojoj postrojbi. Ali ja sam bila baš u pješačkoj postrojbi zajedno sa svojim kolegicama koje su isto sa mnom u toj pješačkoj postrojbi bili, da li kao medicinske tehničarke, da li kao snajperistice su bile. Bile su dvije moje kolegice koje su aktivno minobacačem branile Laslovo i u knjizi 3. gardijske brigade Kune su njihove slike i one se nisu htjele povući kad je krenilo povlačenje iz Laslova. U to vrijeme ja nisam bila još pripadnik 3. brigade, ali njih dvije se nisu htjele povući iz Laslova dok god zadnju minu nisu ispucali iz svoga minobacača, a u svom povlačenju su taj minobacač njih dvije nosile na svojim leđima. Požrtvovnost velika. Evo tako kroz anegdote. Danas je to već i anegdotalno, ali treba ponavljati da bi se, da bi znali, jer puno priča se ni ne zna. Tatjana, vaša priča, vi ste znači medicinska sestra, pridružili ste se onda u ratu s sanitetu, jel? Da, bila sam u sanitetu 106. brigade. Nisam bila dugo jer to je sad onaj dio kad želiš pomoć, a ne možeš. Jer i stalno su ljudi dolazili i sve u jednom se trenutku prelomilo. I bila sam udovica u to vrijeme, sam dvoje male djece, tako da je u stvari meni su rekli da moram otići da ne bi slučajno moja djeca ostala i bez mame. Tako da taj dio, čovjek se svašta nagleda i nasluša priča i vojnika i na ratištu i s njima se bližiš i onda vidiš kako ti umiru. To je jako teško. I tako da nisam, kažem, bila dugo, ali nisam mogla to podnijeti. Evo, to je iskreno onako. Da. Ali sam onda ošla u dom zdravlja i radila sa vojskom u dom zdravlja. Da. I nastavili zapravo i poslije rata svoju radnu obvezu i svoju karijeru, jel tako? Da, u struci. Ali u struci. Uh-huh. A ovo je prilika sad evo i da pozovemo, na primjer, žene na te naše radionice. To su žene braniteljice gdje se stvarno opuštamo među svojima, gdje smo sve jednake. Nema činova, nema toga, nego smo svi na ti i lijepo se družimo. Za sam kraj, ova udruga je nova, 26. lipnja ste je osnovali. Tatjana, da. Vi ste Tatjana. Da, ja. Dakle, zašto ste to napravili i imali potencijala da se sad, evo, 2023. žene odazovu, nađu i pokrenu? Da, kako je nastala ideja? Udruga braniteljica Vukovara Domovinskog rata je organizirala susret braniteljica koje se svake godine okupljaju braniteljice u jednom mjestu. Bio je to i Split, bio je to Karlovac, ove godine je bio Vukovar. Susrele smo se, 500 braniteljica je bilo na okupu. Bilo nam je krasno, družile smo se, upoznale smo se i za neke nikad nismo ni znale, ali bilo nam je zbilja lijepo. I tu je na Svečanoj akademiji
naš sada bivši župan Ivan Anušić pozdravio sve nas braniteljice i izrazio želju da se takav jedan veliki skup braniteljica 2025. godine, ako i kako bude moguće, provede i organizira u Osijeku. Poslije toga smo, eto, predsjednica udruge Vukovara, gospođa Dželalija Kovačić, Svjetlana Dželalija Kovačić i ja, malo popričala je sa županom i on je rekao da zbilja bi to htjeo. Ali u tom trenu Osijek i Osječko-baranjska županija nije imala udrugu braniteljica. I onda se to infrastrukturno... Na njegovu inicijativu mi smo se išle sastati i mogu reći da smo se i same iznenadile da je ovo bio dobar tren, da smo se sastale, da smo to napravile, jer imamo za sada oko 30 članica, ali žene koje se evo i sa strane malo raspituju o nama. I samo kroz kratko, gdje se okupljate i kad se može neko pridružiti? Evo, za radionicu, kako se okupljamo? Ponedjeljkom i petkom smo, za sad smo podstanari u mjesnom odboru Tvrđa, znači na vijencu Ivana Meštrovića. Tamo nas mogu naći. Evo, preuzimam na sebe odgovornost da vas posjetimo i da napravimo jedan terenski prilog da vidimo kako se okupljate i što druge žene, ratnice, braniteljice imaju od svojih priča neispričanih za javnost. Nadamo se da se vidimo. Hvala vam lijepa. Hvala vam. Hvala i vama. Hvala i vama, poštovani gledatelji. Hvala režiji što jeste lorirala koju minutu preko termina. I vidimo se ponovo za tjedan dana. Čuvajte se i ako možete svakako sutra priključite se koloni sjećanja u Vukovaru. Naše ekipe će ondje biti. Ako ne budete, vidjet ćete izvješće u Dnevniku. Ugodan vam nastavak dana.